Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani premijeru, ministrice, kolegice i kolege. Prvo bih se htio zahvaliti svim saborskim zastupnicama i zastupnicima koji su potpisali ovu inicijativu za pokretanje opoziva ministrici poljoprivrede Mariji Vučković, a s obzirom da su potpisali predstavnici gotovo svih oporbenih klubova izuzev jednoga, to jasno govori da se ovdje ne radi o ideološkoj temi nego o čistoj egzistencijalnoj temi, u ovom slučaju opstanka ili nestanka hrvatskog sela. Osnovni razlozi za izglasavanje nepovjerenja Mariji Vučković, ministrici poljoprivrede, je upravo neadekvatna borba protiv afričke svinjske kuge, što će za posljedicu imati uništenje tradicijskog svinjogojstva u Republici Hrvatskoj. Još prije 10 godina, 2013. godine broj svinja u Republici Hrvatskoj iznosio je 1.110.000, broj krmača oko 106.000. Početkom kolovoza ove godine broj svinja iznosio 931.000, broj krmača oko 92.000. Radi se o padu od nekih 10%. Po svim pokazateljima Hrvatska je što se tiče proizvodnje svinjskog mesa nešto malo više od 50% samodostatna. I ovdje imamo konstantan pad. Mi na godišnjoj razini uvezemo od 90 do 120.000 tona svinjskog mesa i masti godišnje, što znači da svako drugo svinjsko meso koje kupite u trgovačkom lancu nije iz Hrvatske, a nakon ove svinjske kuge i katastrofalnih mjera biti će još i gore. Činjenica je da je afrička svinjska kuga jedna od najsmrtonosnijih bolesti u životinjskom sustavu i da ona može u potpunosti uništiti neku životinjsku populaciju. Ona se prvi put pojavila u EU 2014. godine, a polovicom lipnja ove godine prijavljeno je 255 žarišta afričke svinjske kuge u domaćih životinja u raznim državama Europe i 4802 slučaja u divljih svinja. S obzirom da se afrička svinjska kuga u zadnjih nekoliko mjeseci pojavila u Srbiji, prvenstveno uz pogranično područje s Hrvatskom, a u lipnju ove godine i u Bosni i Hercegovini, bilo je samo pitanje dana kada će se ista pojaviti i u Republici Hrvatskoj. I tu se onda postavlja pitanje koje je predradnje resorno ministarstvo napravilo kako bi preventivno djelovalo i educiralo sve dionike u borbi protiv afričke svinjske kuge. Naime, na stranicama samog ministarstva stoji sljedeće: Ministarstvo poljoprivrede kontinuirano provodi zadnje 4 godine kampanju podizanja svijesti o afričkoj svinjskoj kugi, pri čemu je educirano više od 1500 lovaca, veterinara, veterinarskih inspektora i držatelja svinja. Kada uzmemo u obzir da u Hrvatskoj imamo oko 29.000 držatelja svinja bez lovaca, bez veterinara, bez inspektora, onda je ova brojka u najmanju ruku smiješna, što znači da je educirano manje od 5% svih dionika u borbi protiv afričke svinjske kuge. Prvi slučaj je potvrđen u Republici Hrvatskoj 26. lipnja ove godine u općini Drenovci, Vukovarsko-srijemska županija, naselje Posavski Podgajci, na 2 manja objekta gdje se svinje držale na otvorenom. I upravo u tih prvih nekoliko dana je Ministarstvo poljoprivrede napravilo najviše kikseva. Naime, 23. lipnja nadležna veterinarska služba iz Županje kada je izašla na teren, veterinar je odmah sukladno simptomima uginulih životinja posumnjao da se radi o afričkoj svinjskoj kugi. Uzeo uzorke i oni su poslani u laboratorij. Tada je obavijestio i nadređene. U tom trenutku ravnateljica Uprave za veterinarstvo Tatjana Karačić se nalazi na godišnjem odmoru. Ona se vraća tek 3 dana kasnije kada dolaze prvi službeni rezultati 26. lipnja. Prvi sastanak u ministarstvu je održan 28. lipnja. Prva naredba za suzbijanje odnosno donošenje mjera za suzbijanje borbe protiv afričke svinjske kuge je donesena 29. lipnja, a stupa na snagu 30. lipnja. Znači, mi smo ovdje izgubili 7 dana od sumnje do prvih konkretnih mjera resornog ministarstva. Umjesto da se istog trenutka kada se posumnjalo donijela prva preventivna naredba kojom se zabranjuje cirkulacija svinjskog mesa s područja mjesta Posavski Podgajci i općine Drenovci, te da se sukladno europskoj direktivi čim se
potvrdilo da se radi o uginuću zbog afričke svinjske kuge u roku od 3 dana u krugu od 3 kilometara eutanazira sve, a da se u krugu od 10 kilometara proglasi zona zaraze, ministarstvo je upravo zbog svog nečinjenja, sporih odluka dozvolilo da se ta afrička svinjska kuga u svega nekoliko dana i tjedana proširi diljem Vukovarsko-srijemske županije. Tek tom prvom naredbom se postavljaju policijski punktovi na izlazu iz općine Drenovci, a potom i na izlazu iz Vukovarsko-srijemske županije. Znate kako su oni funkcionirali? Tako što ste mogli meso u privatnim automobilima prenijeti i živo svinjče bez ikakvih problema. Nitko vas nije pregledavao. Ja sam živi svjedok. Jedno što ste pregledavali to su teretna vozila i ništa više. Ministarstvo je u ovih nekoliko mjeseci donijelo 10 različitih naredbi o mjerama kontrole za suzbijanje afričke svinjske kuge te izmjena i dopuna naredbi. Često su te naredbe bile nejasne. Čak i pojedini pravnici su ih drugačije tumačili, a kamoli da su ih shvaćali ljudi koji se bave držanjem svinja, niti su ih imali vremena čitati. Ono što još gore, dodatnu pomutnju i konfuziju u ovoj cijeloj borbi su upravo predstavnici ministarstva napravili sa raznim izjavama, kontradiktornim. Pa tako državni tajnik Pavić 6. rujna izjavljuje sljedeće, citiram: "Posve smo svjesni slavonskih običaja i činjenice da se približava sezona svinjokolja, ali ove godine to neće biti moguće. Biti će moguće proizvoditi kulen i druge suhomesnate proizvode u objektima koji su registrirani za to, ali nažalost ne u domaćinstvima. To treba jasno reći da ne bi bilo zablude uoči kolinja." Nekoliko dana kasnije, 17. rujna, Mladen Pavić ponovo potvrđuje jasno i glasno: "Nema kolinja u dvorištima, virus preživljava godinama u mesu." 5 dana poslije, očigledno zbog političkog pritiska, Mladen Pavić izjavljuje sljedeće: "Svinjokolje će u Slavoniji biti, ali neće se smjeti klati na domaćinstvima, već će se moći dovesti svinjske polovice i obraditi ih na tradicijski način kako je to i do sada bilo." Znači u 3 tjedna imamo 3 različite izjave državnog tajnika u Ministarstvu poljoprivrede. Da ne pričamo o izjavi gdje je rekao da je tih do sada usmrćenih 30-ak tisuća, 34 tisuće svinja brojka od 2,5% cjelokupne proizvodnje i da je to neznatna brojka. Je neznatna za nekoga ko sjedi u uredu, a za onoga ko živi od tog bravca njemu je to itekako bitna brojka. A da ne pričam o još jednoj izjavi od prije nekoliko dana: "Nije svako zlo za zlo." Jer danas imamo 130 tisuća svinja više u registru nego prije pojave afričke svinjske kuge jer su ljudi držali svinje na crno. Pa kakva je ovo izjava, koje je ovo minimaliziranje stvari? Kako može ikako dobro biti afrička svinjska kuga? To što su ljudi držali svinje na crno, držali su ih i prošle godine i pretprošle godine i zadnjih 30 godina. Znači, ovo je samo jedna statistička brojka koja vladajućima kao treba ići u korist. Unatoč tim tvrdnjama brojni svinjogojci su izrazili svoje nezadovoljstvo sa ovakvom borbom protiv afričke svinjske kuge. Tako primjerice pojedinci govore da nikad nisu dobili rezultate uzoraka testiranih i eutanaziranih svinja, što potvrđuju u medijima, recimo 17. rujna Željka Matić iz Drenovaca. Isto tako brojni svinjogojci opovrgavaju državnog tajnika Pavića da su svi objekti u kojima je provedena eutanazija nakon 42 dana ponovno dezinficirani. Ivan Peštalić iz Posavskih Podgajaca govori sljedeće: "Evo, kod mene je već 65. dan od eutanazije. Nitko nije došao u drugu dezinfekciju mog objekta." Kamioni Grlić Radmanove Agroproteinke su u poluotvoreni vozili svinje do sjedišta tvrtke kroz cijelu Vukovarsko-srijemsku županiju. A koliko se nestručno rukovalo u borbi protiv afričke svinjske kuge najbolje pokazuje ona scena iz Andrijaševaca 16. rujna gdje je 10-ak bravaca na +30 nakon što su eutanazirani zbog afričke svinjske kuge ležalo na ulici uz glavnu cestu nekoliko sati. Nisu bili ograđeni, javno dostupni svima, tamo su prolazila djeca, mogli su
dodirnuti psi, mačke, kukci itd. i dalje širiti virus. I ne stoji teza predstavnika ministarstva da kamion Agroproteinke nije mogao ući u dvorište i da nije mogao ući. Te eutanazirane svinje se iznesu van kada kamion dođe na lokaciju, a ne 3 sata ranije da stoje i leže na plus 30 stupnjeva. Je li to stručno rukovanje? Ako je to stručno rukovanje i borba, onda ne znam što je nestručno. U cijeloj ovoj borbi nije bilo dovoljno veterinara, predstavnika civilne zaštite, a nije se udovoljilo ni apelu predsjednika Veterinarske komore Ivana Zemljaka koji je tražio aktiviranje Hrvatske vojske u pripomoći prilikom eutanazije i izvlačenja eutanaziranih svinja iz objekata. Naime, često su sami vlasnici bili primorani pripomoći veterinarima i veterinarskim tehničarima u izvlačenju eutanaziranih svinja. Osim toga, treba napomenuti i nezadovoljstvo ne samo svinjogojaca, nego njihovih predstavnika u Poljoprivrednoj komori, ali isto tako i predsjednika Hrvatske udruge proizvođača svinja Krešimira Kuterovca. A posebice zabrinjava jedna činjenica, a to je da Veterinarski fakultet kao jedno od najrelevantnijih institucija ne želi, kako sami navode, citiram, u dogovoru sa Ministarstvom poljoprivrede davati ikakve izjave dok hara afrička svinjska kuga. Pa što smo mi, u jednoumlju? Da nitko osim Ministarstva poljoprivrede ne može imati drugačije mišljenje i drugačiji stav ili prijedlog kako se treba boriti protiv afričke svinjske kuge. Treba napomenuti da je do sada eutanazirano negdje oko 34.000 svinja, a više od 50.000 svinja iz zona nadzora je poklano zdravih svinja i otkupljeno od mesne industrije u ovlaštenim klaonicama. I tu treba napomenuti da su te svinje prodane za cijenu od 0,80 do 0,90 eura po kilogramu žive vage, a istovremeno je tržišna cijena oko 2 eura kilogram žive vage. Znači, ovdje je mesna industrija dobila po znatno povoljnijoj cijeni preko 50.000 bravaca i zdravog svinjskog mesa. Je li itko od vas u mesnicama osjetio da je došlo do jeftinije cijene mesa za nekih 40 ili 50%? Nije nitko. Znači, ovdje je definitivno zaradila mesna industrija. I ovdje se pogodovalo očigledno mesnoj industriji. Također valja napomenuti da su svinjogojci čekali na sva obeštećenja više od 2,5 mjeseca. Upravo opet za sporosti samog Ministarstva poljoprivrede i obrade tih silnih podataka. A vrhunac nesnalaženja u borbi protiv afričke svinjske kuge upravo je bila zadnja naredba koja je još uvijek na snazi, nešto izmijenjena u međuvremenu od 10. listopada, koja naređuje i govori da se u svim objektima nulte, prve i druge kategorije u Vukovarsko-srijemskoj županiji, dijelom Osječko-baranjskom i dijelom Brodsko-posavskoj moraju poklati sve svinje do 31. listopada i to u ovlaštenim klaonicama. I u startu je bilo jasno da je to neizvedivo na terenu iz jednog razloga jer je nemoguće poklati toliki broj svinja u ovlaštenim klaonicama do 31. listopada. Primjerice radi, u Vukovarsko-srijemskoj županiji imate samo 2 ovlaštene klaonice. Još jedna suluda odluka je bila ta da vi morate sad zdravu svinju, primjerice iz Iloka, voziti u Cernu ili u Borovo 50 ili 70 km dalje. Imate dodatni trošak vožnje, dodatni trošak klanja i potencijalno možete širiti virus, umjesto da ste dozvolili klanje u vlastitim dvorištima. Kada ste uvidjeli da ste pogriješili, tada ste 2. studenog izmijenili ovu naredbu i produljili rok na dodatnih mjesec dana, pa sada svi ti mogu klati do 30. studenog. Pa se postavlja pitanje što je sa onim svinjogojcima koji su sukladno ovoj naredbi već poklali svoje svinje. Oni su poklali bravce recimo polovicom listopada. Bravci su imali 120 kila. Da su ih klali krajem studenog imali bi 160 kila. Tko će razliku platiti? Nitko. Ljudi koji su klali u listopadu sukladno vašoj naredbi to meso nisu mogli obrađivati i praviti suhomesnate proizvode jer se na plus 20 ne može dimit meso. Nema ni kobasice, ni debelke, ni kulenove seke i tako dalje. Imali su dodatni trošak jer su sve to morali stavljati u hladnjače.
Hoće li ih netko obeštetiti? Neće nitko. Isto tako valja napomenuti da je sukladno toj naredbi u cijeloj Hrvatskoj u svim objektima nulte, prve i druge kategorije se moraju poklati svinje do kraja studenog. Kakve veze ima primjerice jedan svinjogojac u Međimurju, u Labinu, u Konavlima sa žarištem na istoku Hrvatske koji je 500 km zračne linije udaljen? Zašto on mora do kraja studenog klati svinje? A recimo jednim Semeljcima, gdje je bio zadnji slučaj, koji su svega 40 km zračne linije od Mađarske udaljeni, u Mađarskoj nemate nikakvih mjera. A svi smo u jednoj Europskoj uniji. Zašto se uništava tradicijsko svinjogojstvo ovakvim odlukama? I najgora odluka u toj naredbi je članak 1. stavak 7. koji jasno navodi da na svim objektima nulte, prve i druge kategorije na kojima su svinje usmrćene zbog pojave ili zbog sumnje na afričku svinjsku kugu je zabranjeno držati svinje godinu dana. Godinu dana. I to je kraj tradicijskog svinjogojstva. Jer po svim statističkim podacima kada nekom zabranite da godinu dana se bavi nekom djelatnošću, 50% ljudi se prebaci na neku drugu djelatnost ili ono što je najgore, jedan dio ljudi napusti svoj dom i ide ka zapadnoeuropskim zemljama. A takvih slučaja već ima i iz Bošnjaka i iz Gunje, ljudi su već sada u Njemačkoj nakon što ste im poubijali bravce. I što je najgore, ova naredba nije uopće u skladu sa uredbom Komisije Europske unije 2020/687 od 17. prosinca koja navodi u poglavlju 3 sljedeće. Repopulacija objekata u zoni ograničenja kopnenim životinjama. U članku 57 se navodi koji su točno uvjeti za odobravanje repopulacije zahvaćenog objekta, a to je da se napravi završno čišćenje i dezinfekcija, te prema potrebi kontrola insekata i glodavaca, te da se provedu odgovarajući biocidni proizvodi za uništavanje relevantnog uzročnika bolesti. I jako bitno napomenuti, završeno je razdoblje praćenja iz priloga 2 za relevantnu bolest računajući od datuma završnog čišćenja i dezinfekcije. E sad u tom prilogu 2 afrička svinjska kuga piše razdoblje završenog praćenja iznosi znate koliko? 15 dana. Što znači laički? Od eutanazije, dezinfekcije i druge dezinfekcije nakon 42 dana ljudi su mogli 15 dana poslije toga držati svinje. To znači 2 mjeseca, a ne godinu dana. Zašto je donesena ovakva suluda naredba? Svjesno, nesvjesno, nisam teoretičar zavjere, ali ja se ne mogu oteti dojmu da se ovdje pokušalo nekome pogodovati. Uvozničkom lobiju, mesnoj industriji, a na štetu slavonskog seljaka. Moram također reći da je posljedica svega toga ta da smo u ova 4 mjeseca sa 2 dvorišta imamo preko 1100 zaraženih dvorišta. Sa jedne općine imamo 22 zaražene općine, sa jedne županije imamo 3 zaražene županije. Tradicijsko svinjogojstvo na našem području nije uništila niti jedna Austro-Ugarska, nije uništila Kraljevina Jugoslavija, nije uništila Nezavisna država Hrvatska, nije uništila komunistička Jugoslavija, ali je uništila ova Vlada i ministrica Marija Vučković i to će ostati trajno upisano. I nemojte mi ministrice zamjeriti, protiv vas osobno nemam ništa, nego protiv vaše politike, ali ovim potezima ste pokazali da se vi razumijete u slavonsku svinju koliko ja u opuzensku mandarinu. A ja se u opuzensku mandarinu apsolutno ništa ne razumijem. I na kraju, spominju se ovdje silni milijuni koliko je osigurano 32 milijuna eura. Niste htjeli prihvatiti amandman da se sa 2 na 2,5 eura digne odšteta po kilogramu žive vage za ubijene svinje. Pa vam dajem samo primjer koliko je stalo ovoj Vladi do Slavonije. Kao zadnje rupi nasvirali. Prije 2 do 3 tjedna ste otvorili cestu od 3 km u Rijeci u vrijednosti od 69 milijuna eura. I hvala Bogu neka ste otvorili. A za cijelu afričku svinjsku kugu ste predvidjeli 32 milijuna eura. Pametnom dosta. I dajemo apsolutno potporu inicijativi
Stožera za obranu hrvatskog sela koji se danas sastaju u Retkovcima, dajemo im potporu jer ljudi tamo nisu došli zato što im je bajno, nego zato što su na koljenima. I hvala Bogu da imaju potporu, tako je, saborskih zastupnika iz Slavonije. Meni je bilo drago da vidim i HDZ-ove saborske zastupnike na tom istom prosvjedu vrlo brzo. Hvala vam lijepa. Zaustavite sada vrijeme. Nastavit će sada kolegica Vučemilović. Izvolite. Hvala lijepa poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani predsjedniče hrvatske Vlade, ministrice sa suradnicima, kolegice i kolege zastupnici. Ja ću u svom izlaganju otići malo dalje u prošlost jer problemi naših poljoprivrednika koji se bave svinjogojstvom nisu od jučer, nisu počeli prije par mjeseci kada se pojavila afrička svinjska kuga. Problemi traju već godinama i ne samo problemi svinjogojaca, već je cijeli sektor devastiran i na koljenima. Samodostatni smo samo u proizvodnji osnovnih ratarskih kultura. Sve ostalo, a tu mislim na meso, mlijeko, voće, povrće, ne proizvodimo dovoljno za vlastite potrebe. Kada smo ušli u EU izravne potpore ili kako ih volimo nazvati poticaji bili su na razini 2 milijarde kuna, danas smo na 7 milijardi kuna i proizvodimo manje nego prije 10 godina. Znači imamo doslovno 10 izgubljenih godina u poljoprivrednoj proizvodnji ili kako bi bilo ispravnije reći proizvodnji hrane. Ulaže se više, proizvodi manje. Hrvatska u zadnjih 10 godina od ulaska u EU bilježi pad fizičkog obujma proizvodnje od 8,8%. Proizvodimo 27% manje voća i povrća, 7% manje mesa i mlijeka. Smanjen je fizički obujam proizvodnje, imamo i dalje istu lošu strukturu proizvodnje. Što je rezultat takve politike? Rast uvoza iz godine u godinu. U prošloj godini bilježimo dosad najveći vanjsko-trgovinski deficit u razmjeni poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda. Dosegao je rekordnih 1,4 milijarde eura. Povećao se u odnosu na 2021. godinu 46%. A što smo mi to uvozili? Dominantni su najdohodovniji poljoprivredni proizvodi, voće i povrće i proizvodi s većom dodanom vrijednosti kao što su meso, mlijeko, mliječni proizvodi, jaja i med. Znači ponovit ću još jednom, 3 puta veće potpore, a gotovo 9% manja proizvodnja. Smanjen fizički obujam, loša nepromijenjena struktura i u konačnici loša produktivnost. Prema produktivnosti rada u poljoprivredi Hrvatska je na začelju EU. Svega 30% prosjeka produktivnosti EU, za jednom Nizozemskom zaostajemo gotovo 9 puta. Evo i to su ukratko rezultati rada Ministarstva poljoprivrede, ne samo ove ministrice nego i ovih prije nje, ali u prošle 4 godine to je ministrica Vučković i samim tim već to bi bilo dovoljno za ostavku. Brojke ne lažu, brojke su porazne, katastrofa za koju uistinu nema opravdanja. I bez afričke svinjske kuge poljoprivredni sektor je u problemima do grla, isključivo i jedino kao rezultat loših politika, ali i nesposobnosti, javašluka i pogodovanja. Očigledno novca ima. Kako se troši? To će vjerojatno istražiti europski tužitelji, pa ću to ostaviti njima jer oni idu redom, a u ovom ministarstvu će imati pune ruke posla. No ako se vratimo na trenutnu situaciju sa afričkom svinjskom kugom, onda moram reći da su problemi naših svinjogojaca krenuli još prije par godina kada se ta bolest pojavila u Njemačkoj. Tada su zemlje Dalekog Istoka u koje je Njemačka izvozila svinjsko meso uvele embargo,
a naše tržište je bilo preplavljeno jeftinim svinjskim mesom iz Njemačke. Tada smo kolegica Ružica Vukovac i ja imale jednu tiskovnu i ukazale smo na brojne probleme s kojima će se suočiti naši proizvođači i koji će se pojaviti na tržištu neminovno jer njihovi ulazni troškovi su već tada bili daleko veći, nisu mogli konkurirati na tržištu jeftinom mesu koje je dolazilo iz uvoza. Što ste tada napravili kako bi zaštitili domaću proizvodnju? Apsolutno ništa. Sjećam se da sam jednom pitala državnog tajnika Majdaka što će učiniti da zaštiti proizvodnju, rekao je pazit će na ispravnost mesa koja se uvozi. Znači, kada je u pitanju hrvatski seljak, kada je u pitanju poljoprivredna proizvodnja, gotovo uvijek se skrivate iza te sintagme slobodnog tržišta, a to slobodno tržište nekakvim čudnim putevima uvijek na kraju pogoduje kojekakvim špekulantima i trgovcima, a našeg seljaka tjera u propast. Vidjeli smo mi nedavno kako se to slobodno tržište suspendira jednim potezom pera. Znači jednom odlukom Vlade zamrznule su se cijene 30 proizvoda. Nikada niste napravili ništa ni približno tome kako bi zaštitili hrvatskog seljaka. Već tada kada se svinjska kuga pojavila u Njemačkoj, mnogi su odustali od proizvodnje ili su ih ostavili za vlastite potrebe. Nisu mogli konkurirati jeftinom svinjskom mesu iz Njemačke. Neki su odlučili investirati u pogone za preradu i proizvodnju suhomesnatih proizvoda ili su otvarali maloprodajne objekte kako bi preživjeli tih nekoliko godina u kojima je tržište bilo doslovno preplavljeno jeftinom svinjetinom iz uvoza. Dizali su kredite koje sada ne mogu otplaćivati. Rate stižu, a njihova likvidnost je zbog zabrana koje ste uveli doslovno na nuli. Ovaj problem je prisutan već nekoliko godina i pravo pitanje je što se radilo u međuvremenu. Što se radilo kako bi se podigla biosigurnost objekata u kojima se svinje drže? I ja moram postaviti jedno pitanje. Kako je moguće da u protekla 3 mjeseca u Osječko-baranjskoj županiji u svega 3 mjeseca znači 85% objekata je napravilo prekategorizaciju, umjesto da se to radilo kontinuirano zadnje 3 odnosno 4 godine. Što ste čekali, što ste radili? Bilo je nekakvih edukacija, pravili su se leci, nešto malo informativnih tih materijala, ali zar uistinu mislite da je to bilo dovoljno za većinu naših poljoprivrednika koji nisu educirani, budimo, pogotovo u staračkim nekakvim seoskim domaćinstvima, nisu ni znali što trebaju napraviti da bi napravili prekategorizaciju. Jer ako je ovako velik broj objekata napravio prekategorizaciju u samo 3 mjeseca, pa mi smo u prošle 3 do 4 godine mogli sve objekte prekategorizirati i onda bi mogli reći mi smo spremno dočekali afričku svinjsku kugu. Jer nije bilo pitanje hoće li se ona pojaviti u Hrvatskoj, bilo je samo pitanje kada će se pojaviti. Oko tih uvjeta isto bi se dalo razgovarati. Ako pogledate recimo objekte 4. kategorije, svinje se drže vani. Dovoljno je da imate dvostruku ogradu. To su uglavnom autohtone pasmine. Ali za 3. kategoriju traže se komarnici na vanjskim otvorima. Pa šta sad, znači kukci, muhe, komarci za jedne svinje su pogubni, a za ove druge nisu. Znači to je samo jedna od tih nekakvih brojnih nelogičnosti, a nažalost ima ih još. Ono što ću u principu navesti kao nekakav ključni propust koji mislim da je kasnije zakomplicirao situaciju apsolutno svima, to je bilo određivanje zone zaštite kod prvog slučaja kada se nije poštivalo pravilo struke. Struka veterinarska, ja sam razgovarala u međuvremenu stvarno sa jako puno veterinara i svi su mi rekli isto, 3+10. To je osnovno pravilo struke.